svima hvala što ste došli na preskonferenciju za novinare koje organizuje Placenta povodom sutrašnje utakmice. Pauza bez takmičenja je bila mjesec i pol, za to vrijeme ekipa je Borca je trenirala. Sutra u Vorik dolazi ekipa Vardara, utakmica počinje u 20 časova, cijena ulaznice 3 marke. Kako se ekipa spremila za ovih mjesec dana otprilike, koliko ste aktivno trenirali i šta očekujemo od sutrašnje utakmice? Pa evo, lijepi pozdrav svima. Na početku nismo se dugo vidjeli. Neke stvari se nisu promijenile, znači Vuja se nije, ne znam, u deblju, ja nisam narastao, ali momčad se nešto promijenila. Doveli smo 3-4 igrača koji su nam falili, koji su nam trebali. Znači, doveli smo Ivana Dumenčića na poziciju srednjeg beka, doveli smo Dominika Smojvera na poziciju pivota, vratili smo Šešića, desnog beka iz Prijedora, i odlučili smo dati priliku Vladan Glumičiću, koji je igrač mladosti, koji igra dobro u svom klubu, i tu je dečko iz Banja Luke i nema razloga da mu ne damo priliku, zaslužuje tu priliku sam. I isto tako, kao što će svaki igrač koji je domaći zaslužiti priliku, taj će ju dobiti. Ja sam to davno rekao da volim domaće igrače, da volim dati priliku njima, i evo, Glumičić je jedan od tih koji će dobiti priliku ovo proljeće. Momčad je trenirala jako dobro, moram priznati da smo radili odlično punih mjesec dana. Borko Petrović je odradio, naš kondicijski trener, sjajan posao sa njima. Dakle, fizički smo, mislim, spremni, jako dobro. Zdravstveni bilten je uvijek sa sitnim nekakvim problemčićima. U ovom trenutku je problem zdravstvenog tipa je Ratko Nikolić, koji je bolestan cijeli tjedan, ima virozu i u ovom trenutku ne znam da li će igrati sutra i koliko će moći, s obzirom da ima temperaturu cijeli tjedan. Ovdje sa Mikićem je stalni problem, odmorili smo ga, osvježali, opet su ga malo leđa ulovila, tako da nisam svima ćemo sutra igrati. U principu njega jednostavno moramo štediti za onu BH ligu, znači ne toliko ga gurati kroz BH ligu, jer jednostavno njegovo tijelo to se ne može držati, znači problemi sa leđima i sa koljenom su veliki. Ali to opet, druge strane, opet Čeranić, koji je domaći grad, mlađi igrač, će dobiti priliku, pa nadam se da će iskoristiti. I upitan još malo Nječić, koji trenira u punom treningu, je skroz. Međutim, on je dugo je pauzirao, skoro mjesec i pol dana zbog ozljede stopala i nije još onoj pravoj natjecajskoj formi, tako da možda ni on neće sutra igrati. Ali kažem, sve ostalo je dobro, to nisu neki veliki problemi, to je, ajmo reći, neka tekuća problematika. Momčad je odradila sve što smo planirali, odigrali smo 3 utakmice, vidjelo se već protiv Dubrave da smo bolji nego što smo bili protiv Zagreba. Isto tako se sad na treninzima vidi da smo već bolji nego što smo bili protiv Dubrave. Znači, momčad dobiva svježinu, momčad je sve spremnija i mi smo iskreno rečeno tempirali onu full formu za utakmice sa Nexeom i sa Vojvodinom, koje su na kraju mjeseca, jer to smatrao su te dvije utakmice one koje moramo dobiti. Sad nas čekaju Vardar broj 1 i sljedeći tjedan Brest Meškov, to su ekipe iz vrha, Vardar pogotovo. Vardar je ekipa koja aspirira, znači, na naslov pobjednika SH Lige, ekipa koja ima ambicije ući na Final Four Lige prvaka, koja ima momčad za to. Doći će u, ajmo reći, u 90% kompletnom sastavu će doći, koliko mi imamo informacije, znači neće doći samo Šterbik i Karačić, koji su očito premoreni nakon europskog prvenstva. I neće doći Stojilov i Manasko, koji čitamo su sada suspendirani. Prema tome, ekipa koja ima sjajne pojedince, ekipa koja ima 20-ak vrhunskih igrača, mislim da taj izostanak njih 4 se neće osjetiti sigurno. Naprimjer, nema Manasko, na lijevom krilu igra Debirov, koji je jedan od boljih igrača u Europi na toj poziciji. Prema tome, momčad koji je apsolutni favorit gdje god dođe u SH Ligi, pa tako i ovdje u Banja Luci. Momčad koja je, znači, puna dobrih igrača, dobrih pojedinaca, i ekipa koja ima veliki budžet i koja sigurno slovi za jednu od boljih ekipa u Europi. Ono što mi želimo je prvo odigrati na nivou Tatran Prešov, znači borbenost maksimalna, htjenje, želja za pobjedu. Mi ćemo se postaviti tako da idemo na pobjedu, to je jedini način da odigramo dobru utakmicu. Činjenica je samo da želimo da smo malo promijenili stil igre dolaskom ovih novih igrača. I mi želimo odmah da se to sutra vidi. Znači, naša je želja da bude, da to sve bude brže, modernije, atraktivnije za publiku, a normalna stvar da promjena stila igre i brzine nosi u nekom segmentu i tehničke greške i malo promašenih šuta i malo više napada nego do sada. Ali ja vjerujem, na treninzima to već izgleda jako dobro, ja vjerujem da će tako izgledati na utakmicama i želim da izgledamo drugačije nego što smo izgledali na jesen, znači da igramo brže, konkretnije, vjerujem da smo ispravili dosta tih nedostataka. Znači, da odigramo dobru obranu, da ispravimo malo tu gustoću koja nam je falila,
i da sa jednim tempom ovaj, pogotovo u ovoj fazi tranzicije iz faze obrane u fazu napada, da kažem malo moderniziramo, brzamo tu našu igru. Nadam se da će se to vidjeti sutra, nadam se da će publika doći, da se zaželi rukometa i mi ih pozivamo da dođu u što većem broju na tu utakmicu. I želja nam je da se predstavljene prvi dojam i uvijek bitan. I zato nam je ta prva utakmica prvi dojam bitan. S tom utakmicom pozivamo još više publike za sljedeću utakmicu, gdje će opet biti atraktivan protivnik u imenu Brest Meškova. I kažem, nadam se da će dečki odraditi utakmicu kao što sad odrađuju treninge na jednom visokom nivou i da mi budemo zadnji na koncert. Koliko će to biti dovoljno za kakav rezultat, to ćemo vidjeti, pita se i Vardara koji, kažem, je favorit. Ali mi imamo, vjerujem, te neke novitete u igri i htio bi i volio bi da to bude vidljivo već sutra. Evo. Košto prvo sam da ne podmjerim mikrofone, ako imate pitanje za trenera, pa ćemo čuti igrača. Gospodin Došek, evo, znači rekli da su neki novi igrači došli u ekipu, naravno najosjetljiviji mjesto srednjeg beka, to je igrač koji treba da pravi igru, koliko se, evo sad, Dumenčić je, da kažem, uklopio ekipu, koliko njega ekipa razumije, koliko to funkcioniše kao jedna ekipa, na kraju krajeva, koliko će on dobiti vremena od igru sami. Znači, Dumenčić je igrač koji nam je trebao. Prvo, on sve radi u punoj brzini, što god radi, radi u punoj brzini, jer je došao iz takve škole. Hrvatska škola je upravo takva. S druge strane, Dumečić je igrač koji, kak igrači vole reći u šali, vidi cijeli teren, ne samo pola. I sigurno da smo s tim dobili kvalitetu više i dimenziju više odnosno na ono što smo imali. Najteže se uigrati na poziciji srednjeg beka, to je sigurno. Jer kad dođe krilo ili golman, staviš ga na tamo gdje treba biti i to nije problem. Ali inače, proces uigravanja ekipe je dugotrajan proces koji može trajati godinu dana. I uvijek se kaže da ekipa, ako je, ne znam, isti trener, ista ekipa, uvijek u drugoj i trećoj godini igra bolje nego u prvoj godini. I to je činjenica. Ne možemo ništa preko noći. Mi imamo neke uigrane kombinacije sa Jankovićem triju na srednjem, ali imamo i sad novo sa Dumićem. Sigurno treba vreme da se to posloži, sigurno treba vreme da se to uigra. Ali kažem, puno radimo na tome i već se to polako hvataju ti konci i već to izgleda na ono što bi mi htjeli. Već su igrači su se, ovaj, ajmo reći, pohvatali sa Dumićićem i sa njegovim kretanjima. Ali kažem, nije to lako i imamo kvalitetu sigurno više sa njim i ono što je bitno, sad će drugi igrači povući se za njim. Jer nama je falilo upravo malo te brzine i sad će on povući i Vuju i Miloševića i Jankovića i sve ostale bekove. Tako da ovaj je proces u igranju traja, ali mislim da će on biti svakim danom sve manje vidljiv da nismo u igri. I za Smajdera, ako može, jedno slično pitanje. On dolazi isto 5 do 12, imali smo takvu priliku na početku sezone kad su došli dva igrača 5 dana prije prve utakmice u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Možda nešto reći o Smojberu, on je sigurno nepoznat široj javnosti, ovdje dolazi iz Mađarske, isto tako je igrač koji je prošao na školu rukometa u Hrvatskoj. Sigurno sam da u SEHA Ligi neće baš malo moći da pruži. Pa gledajte ovak, mislim da nije to ista situacija kad su došli Trivunđe i Bojinović 2-3 dana prije. Oni su ipak bile kvalifikacije za Ligu prvaka i bio pritisak za proći dalje. I oni su na puno jačim pozicijama, osjetljiviji pozicijama u igravanju ekipe, znači igraju srednjeg i ljevog beka, tako da to nije ista situacija. Smojver je, mi smo planirali pivota u 6. mjesecu, znači za sljedeću godinu. Otvorila nam se mogućnost dovesti Smojvera sada jer je otišao iz Oroš Haze. To je igrač koji je igrao u Hrvatskoj, koji je stalni član bio juniorske reprezentacije Hrvatske i kadetske, znači u svom godištu, 92. godištu, koja je osvojila 4 medalje na 6 natjecanja. Znači, to je ekipa koja je dala puno dobrih igrača u Hrvatskoj, počeši od Filipa Ivića pa nadalje. I to je, on je definitivno školovan igrač, odrasao se u Karlovcu rukometnu, Karlovcu koji je rukometni grad i, kažem, pružao mu se prilika da igra Oroš Hazi, otišao je tamo, raskinuli su ugovor, bio slobodan, mi smo to iskoristili. Radi se o dobrom igraču. Prvenstveno fajter u obrani, igrač koji može odigrati i 3-4 pozicije u 6-0, može odigrati u 5-1 i prednjega i trećega, znači opet smo dobili jednu dimenziju više, ali imamo 3 pivota. Mislim da realno svaka ozbiljna ekipa u Europi mora imati 3 pivota, to su igrači koji se najviše troše, to su igrači koji su kilažom, ajmo reći, najteži u ekipi, njima treba najviše vremena za oporavak i u toku utakmice tim igračima su za stalno kontaktu. Puls je na najvišem nivou, prema tome uvijek treba svježine i kažem, svaka ozbiljna momčad kad pogledate u Europi ima 3 dobra pivota, pa tako smo odlučili mi imati. Radi se o jako dobrom igraču. On će svoje lice sigurno pokazati kroz jedno mjesec dana treninga. On nije došao u punom treningu, došao je fizički spreman, ali sigurno treba vremena malo da pohvata akcije, da se malo uigra sa dečkima, ali radi se, vi ćete o jednom dobrom igraču.
Možda su u ovom trenutku bili, recimo, iz njegove generacije su Ćorić i Šušnjak koji su bili igrači Zagreba, Ćorić je sad u Njemačku. Možda su bili malo razvikani jer su igrali u velikom klubu u Zagrebu, a smo ovaj rostu Karlovca, ali to ne znači da je kvalitetom loše, ni čak da pače, mislim da je, da je bolji od jednog i od drugog. Mislim da su dobili dobro kvalitetnog igrača koji će tu ostati barem godinu i pol dana. Može. Rekli ste da su prioriteti Nexa i Vojvodina, da li to znači da imamo alibi da izgubimo protiv Vardara i... Nema. Ja sam samo rekao da smo mi tako tempirali, jer realno, gledajući i Vardar je i Brest Meško su ekipe koje su bolje od nas. Međutim, činjenica da igrači mogu skrenuti pažnju na sebe i klub na sebe pobjedom protiv jednog takvog velikog favorita. I Tatran Preša bio prvi na tablici kad je došao ovdje, pa nakon toga više nije. I Vardar je sad, koliko ja mislim, negdje prvi, drugi u SEHA ligi, objektivno bolja ekipa, ali mi ćemo sve napraviti da mi to pobjedimo. Ja dečki uvijek tražim, znači, taj pobjednički duh, tražimo njih u svakoj vježbi koju radimo u treningu, taj pobjednički karakter, da se mi natječemo, jel igramo 2-2, 3-3 na treningu ili 1-1, uvijek to tražimo. Pa tako tražimo i sad na utakmici, da oni daju svoj maksimum, da mi dobro izgledamo i sigurno da ćemo napasti Vardara. To nema dileme uopće sad, koliko to realno, to ćemo vidjeti poslije utakmice, ali ja sam rekao i davno i stojim iza toga da je upitno kako te igrači, kakve su ekipe Vardar i Brest Meškovic koji su imali puno igrača u reprezentaciji na Europskom prvenstvu u Poljskoj. Ti igrači sad sigurno izmoreni, ti igrači su potrošeni, neki su pod ozljedama i sigurno da te ekipe ne izgledaju idealno. Ali opet s druge strane, tim ekipama je SEHA Liga recimo dobra priprema za Ligu prvaka koja im starta za 2 tjedna. I u toj utakmici Lige prvaka oni svi ganjaju svoje pozicije. Ne? Tako da mi definitivno idemo dobiti i njih i Brest Meškova i sa nekom borbenošću sigurno da možemo parirati u dobrom dijelu. Stoga mi smo i u Skoplju izgubili samo 6 razlika, znači parirali smo vrlo korektno tamo.